A u svakom slučaju da ovako jedna priča će donit veću promociju hrvatskih vina i ljude će zainteresirati što je to. Hrvatska je vinski gledano dosta mala zemlja, dosta je specifična i dosta je, ja bih rekao, nekonkurentna s obzirom na tržište, svjetsko tržište. Mi smo na tržištu prisutni, kažem, na svjetskom tržištu već duži niz godina, pa imamo to iskustvo, ali svakako mogu reći da je najbitnija kvaliteta i ako je kvaliteta dobra, da prije ili poslije to tržište nekako prepozna.